ako ste skloni bolovima u vratu i imate skraćen trapez i podizač lopatice, odnosno levator skapule, vrlo je važno ojačati mišiće srednjeg dijela leđa. U predloženim vježbama istezat ćemo skraćene mišiće, a ujedno i jačati mišiće srednjeg dijela leđa, to su mišići između lopatica i mišići koji se nalaze ispod lopatica. U ovim vježbama maksimalno je smanjena mogućnost aktivacije, nepotrebne aktivacije trapeza i levatora skapule.